E, a ovo je kada sam saznao da je Vesna trudna. A kako sam ja došla u tvoj stomak? Pa tata i ja smo htjeli bebu i eto tebe. Zar se vi niste s***li? Tatin kupio ušao u p***u, tamo ostavio s***u. Što? Što je rekao? Pa gdje si to čuo? Djeca upijaju kao sunđeri, zato zajedno sa njima pažljivo birajmo medijske sadržaje.